Lijepo vas sve pozdravljam na početku konferencije za medije. Početak je priprema za novu sezonu. S nama je trener osvajača dvostruke krune, gospodin Krunoslav Endulić. Treneru, idemo na start, odmah očekivanja od nove sezone. Da, evo, prije svega pozdrav svim prisutnima. Pa očekivanja su u ovom klubu uvijek najviše. Znači, prvo ono što nas čeka je, vjerojatno to sve najviše zanima Europa, ali tako naše ambicije su poznate. Želimo se dokopati grupne faze konferencijske lige. To je prvi cilj. Ja sam duboko uvjeren da je to moguće. Naravno, tu treba imati malo sreće u ždrijebu. Ako se to sve složi i da budemo imali malo sreće, sigurno da naše šanse prolaskom prvog kola rapidno rastu i naravno tu je u prvenstvu, dakle, obrana prvog mjesta, isto tako i pokušati obraniti i kup. Dakle, ambicije su visoke, ali ako nemaš visoke ambicije, onda ne možeš to ni ostvariti. Odmor je bio jako kratak, praktički nešto više od 2 tjedna. Ako je toliko, jeste li se uspjeli odmoriti i napuniti baterije za ono što vas čeka? Nisam se uspio odmoriti, ali dobro, to je tako kako je. Pa da, odmor je bio kratak, 14 dana nije baš neki specijalni odmor, neki igrači su imali malo više, tako da nisam ja bitan i stožer da li se odmorio, nego je bitno da su se igrači odmorili koliko je to moguće, da su se prije svega mentalno malo maknuli od ove svakodnevne rutine. U komunikaciji s njima vidim da su svi željni i rada, da su svi zdravi manje više. Nekih sitnih problema imamo još od prošle godine. I ništa, danas startamo, ali tako je, od sutra počinje pravi rad. I za vas je sjajna sezona, tu za nekih, reći, pola godine, 21 utakmica, 19 pobjeda, postavili ste jako visoke standarde, teško će biti nastaviti u tom ritmu. Pa teško će biti, ali nije neostvarivo. Jednostavno, sami smo nametnili te standarde, sami smo podijelili ljestvicu visoko, tako. Tako da pokušat ćemo, evo, daćemo sve od sebe i u najbolje vjeri ćemo pokušati ponoviti iste rezultate, iste igre od prošle sezone. Svaki prilazni rok donosi određene promjene, tako i ovaj. Prezentirajte nam šta je Zrinski uradio do sada. Da, svaki prilazni rok donosi promjenu u igračkom kadru, u svakom klubu, ne samo u našem, tako nismo ni mi iznimka u tom procesu fluktuacije igrača. 11 igrača nas je napustilo. 8 igrača je novih došlo, imamo tu još 2 igrača na posudbi, IHAB i GLAD, nije na posudbi, nego na probi. I vidjet ćemo, imaju priliku se nametnuti za ostatu kod nas u klubu, pa sad sve na njima, vidjet ćemo da li će to uspjeti ili neće. Nema potrebe o svakom pojedinačno pričati, ali evo, par riječi o svakom pojačanju, ne treba ništa opširno. Pa sve su to igrači koji imaju iza sebe karijeru, ali tako sad da ne nabrajamo Zvone Kožulja koji, ne trebam sad puno trošiti riječi o njegovim kvalitetama, ali koji ima hendikep neigranja zadnji godinu i pol. Isto tako Mišić koji je poznato ime u BH nogometu, ali isto tako je zadnjih 6 mjeseci je malo igrao, odnosno skoro pa ništa, uslijed isto tako ozljede. I svi ovi drugi koji su došli, jel tako, imaju kvalitetu. Čanadžija je isto tako internacionalac koji je prošao puno toga u karijeri. Nešto mladosti poput Ramića, poput recimo, dobro, nije toliko mlad, ali Hrvanović, od kojeg isto tako dosta očekujemo s obzirom na njegove igračke kvalitete i na fizičke predispozicije. Tako da na njima svima je da prionu radu, da se nametnu, jednostavno neće biti lako izbaciti ove momke koji su iznijeli većinu tereta, ali imaju svi kvalitetu da malo pritisnu ove, da tako kažemo, starosjedioci, jel tako, a na ovima koji su tu već duže vrijeme i koji su iznijeli teret, glavninu tereta prošle godine, dobro na svoje pozicije. Europske utakmice su za mjesec dana, dovoljno vremena za pripremu? Pa kako se uzme, i ne baš s obzirom da, evo, sad smo rekli da puno igrača je otišlo, puno igrača je došlo, tako da praktički to je nova momčad koju treba u hodu složiti. Moje su samo želje i nadanja da će njihova adaptacija na klub i na uvjete koji su tu, da će biti brza i da će biti bezbolna i da će se što prije tako uklopiti u momčad. Prije toga čekamo ždrije prvog kola kvalifikacija, znamo se potice na protivnik, sigurno ste ih analizirali u prethodnih dana. Pa jesmo, dobro, nezahvalno je sad govoriti o tome koji ne bi htjeli.
svi sigurno koji su u Zibu imaju kvalitetu, u krajnjem slučaju svi su prvaci svojih država, tako da nema tu nekih, ako na to mislite, posebnih želja. Naravno da uvijek ima momčadi koje su bolje, ali vidjet ćemo šta donosiš Zrijem, sad nešto gata po naprijed, ne bi bilo svrhovito. Trener Zrinski je dosta potvrdio dolazak 7 nogometaša, ono što je službeno. Hoće li to biti konačni popis pojačanja Zrinskog ili će biti još određenih promjena i dolazaka u klubu? Pa vidjet ćemo, za sada smo zadovoljni kako smo to sve odradili. Možda još jedan ili dva igrača, ali o tom potom. Kostur ekipe je tu, kostur ekipe je zadržana. Tu su uglavnom, čini mi se, najveće promjene u veznoj liniji. Pa jesu, tu je bilo nužno dovesti igrače u zamjenu za ove koji su otišli, silom prilika. Nema više Sučića, nema Linkovića koji su se vratili u svoje klubove, jel tako, to su dva igrača iz vezne linije koja su usput bila i mlađa, nema Kamenara i nema Vukotića, 4 igrača iz vezne linije, morali smo to adekvatno zamijeniti. Saznali smo već ranije potencijalne protivnike, govorili ste nešto o tome, imate li možda neke želje, možda neke klubove koje možda želite izvjeći u kvalifikacijama za Ligu prvaka? Pa sigurno da ne bi bilo baš najbolje, odnosno bilo bi najteže kad bi izvukli Rakov, kad bi izvukli Šveđane, kad bi izvukli Rumunje, tako recimo to su neke najteže momčadi u tom Zrijemu. Treneru, prošle godine Zrinski, svi znamo kako je nesretno ispao, pa mislite li da je ove godine ekipa, ako ništa, bar u glavi, mudrija i više iskusnija, da ne ponovi možda tu grešku da uđe u skupine europskih natjecanja? Pa sigurno da je momčad bogatija za to jedno iskustvo prošlogodišnje Europe. Sigurno da su, bez obzira što smo ispali prošle godine, način koji smo ispali, vidjeli smo da možemo i da do zadnje sekunde smo bili u igri. Nažalost nismo uspjeli izdržati ih par sekundi, ali to je bila ta utakmica, recimo, je bila potvrda da je moguće ostati u Europi. Ja se nadam da ćemo ove godine uz malo sreće baš to i napraviti.